Udišeš na ovom svježem zraku, upoznaješ ljude. Ovo nam je trebalo, Simon. Tog treniranja dosta. A kako vam idu treninzi? Jeste uspjeli s vatrenom zmijom? Pa baš i nismo. Ljudi, ta vaša vatrena zmija je super teška. Ali sigurni smo da će nam uspjeti. Uspjeće nam. Ne mislite? Čemu takve face? Mislim da je sad vrijeme da im pokažemo tajni trik. Misliš? Zašto ne? Meni su baš super. Koji tajni trik? Za izvesti vatrenu zmiju nije vam dovoljna sama tehnika. Da bi ona ispala savršeno, potrebno je nešto više. Jedan temeljni element. Povezanost. Povezanost. Da, povezanost među vama. Ovako, u dijelu kada se držite, oboje morate zatvoriti oči i prepustiti se. Morate potpuno vjerovati jedno drugom. Ali oprez, vjerovati pogrešnoj osobi može biti jako opasno. Kako bi taj korak bio savršen, oba rolera moraju osloboditi svoj duh i postati jedno. I? Spremni? Uopće ne sumnjam. Idemo. Uspjelo je! To. Sad znam tko je ta cura. U pravu si. Zbilja je posebna. Dobro, ekipa, mislim da je ovo oproštaj. Ne! Kako oproštaj? Nećete nas doći gledati. A dajte, trebate doći. Zabavit ćete se stvarno. Ne možemo. To je stvar principa. To je protiv naših uvjerenja. Ali želimo vam svu sreću svijeta. Uživajte na stazi, prepustite se, predajte se. Stvarno vam puno hvala. I na savjetima, ali prije svega na prijateljstvu. Super nam je da smo vas upoznali. Nadam se da ćemo se opet sresti, a? Da, sigurno ćemo se opet sresti. Hoćemo se slikati, a? Da! Smiješak.